Bez osnivača, upravnog odbora i sigurnog izvora finansiranja, Umjetnička galerija Bosne i Hercegovine zaprimila je novi udarac države. Elektrodistribucija ih je obavijestila da od septembra gube pravo na javnu uslugu opskrbe strujom, te da su u obavezi potpisati nove ugovore po skupljim tarifama. Žalili smo se na tu odluku i onda smo dobili jedan odgovor koji nas je zaista šokirao, frustrirao, kako god hoćete. Odgovor piše da po zakonu o električnoj energiji federacije kultura ne spada u djelatnost od društvenog interesa. Zakon je definisao da su krajnji kupci od posebnog društvenog značaja, subjekti priključeni na distributivni sistem napona nižeg od 1 kilovolta, a koji obavljaju poslove odgojno-obrazovnih, humanitarnih, socijalnih, vjerskih ustanova, organizacija i udruženja, poslove zapošljavanja i smještaja posebnih kategorija te druge poslove od posebnog društvenog značaja koje odlukom odredi FERC. U Umjetničkoj galeriji se pitaju nije li ih država mogla zaštititi makar kao obrazovnu instituciju. Mi to jesmo, mi kao muzejska ustanova koja čuva baštini muzejsku građu, koja je čini dostupno, naročito mladim ljudima, imamo čak i ugovore sa likovnom akademijom, na primjer, o saradnji na obrazovnom procesu. Nas je formiralo kao ustanovu u Ministarstvo prosvjete svojevremeno. Sve to po našem mišljenju ispunjavamo. Dobili smo odbijenicu sa ovim nevjerovatnim obrazloženjem da nismo od društvenog interesa. Tražeći pojašnjenje takvog obrazloženja, obratili smo se Elektroprivredi, a oni su nas uputili na FERC, regulatornu komisiju za energiju koja je mogla donijeti odluku kojom bi kulturne ustanove, poput primjera iz naše priče, sačuvale ranija prava, a u FERC-u se kriju i za odluke koju je donijela entitetska vlada. Pri donošenju odluke FERC se vodio i opredjeljenjem zakonodavca da smanji broj kupaca koji imaju pravo na snabdjevanje od javnog snabdjevača na osnovu propisanih kriterija. Podsjećaju kako je vlada koncem novembra prošle godine donijela odluku o proglašenju stanja ugrožene sigurnosti opskrbe strujom za 2024. Pa smo u Ministarstvu kulture pitali jesu li znali da će posljedice takve odluke dovesti kulturne institucije u ovakvu situaciju. Ministrica se odgovorom poziva na kantonalni zakon o privremenom sufinansiranju kulturnih institucija kojim se kanton Sarajevo obavezao sufinansirati između ostalog i režijske troškove kulturnih institucija. Člankom 2 spomenutog zakona tačno su definirane institucije na koje će se ovaj zakon privremeno primjenjivati i taj popis uključuje Umjetničku galeriju Bosne i Hercegovine. Ali kantonalni zakon tek djelimično i privremeno kompenzira štetu. Ni elektrodistribucija ni ministarstvo nisu odgovorili na naše pitanje koliko će ukupno institucija kulture poput Umjetničke galerije od septembra biti primorano tražiti način za plaćanje većih računa. Jedno je sigurno. Ova odluka nije samo ogroman financijski udarac na ovu ustanovu, nego i šokantan primjer odnosa države prema kulturi i njenoj ulozi u društvu. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Sarajevo.